Projekt je trajao godinu dana. Inicirala ga je gospodarska komora, a kad spojite kvalitetne proizvođače kuponske opreme i vrhunske dizajnere, dobijete Ariju. Rad domaćih ruku i pameti s pravom se naziva hrvatskom kupaonicom. Ta kupaonica je zapravo specifična jer je potpuno napravljena u Hrvatskoj. Znači, svi proizvođači su hrvatski proizvođači, dizajner je iz Hrvatske i razmišljali smo da zapravo treba takva kupaonica imati neka obilježja. Mi smo koristili motive kao što su licitarsko srce, recimo inovatore i njihove nacrte, čipku. To su bili jedni od prijedloga, a mi smo odabrali u tom našem timu tu četvrtu varijantu koja je bila inspirirana čipkom hrvatskom. I sada se čeka pametni investitor koji će hrvatsku kupaonicu uklopiti u svoje hotele ili luksuzne apartmane, jer ovo je rezultat naših ruku, kreativnosti i pameti. To smo htjeli pokazati. Na Frankfurtskom sajmu smo imali prvu našu premijeru tog proizvoda. Mi smo tamo pokazali da smo odlični proizvođači, da možemo i znamo dobro oblikovati proizvod, da znamo pogoditi ciljenu skupinu, da smo zapravo u tom cijelom procesu od početka do kraja konstantni, kvalitetni i samodostatni, rekla bih. Spoj vrhunskih proizvođača i dizajnera ima potencijal za izvoz, a zato je potrebna i potpora institucija. HGK se iskazala, iako nam gospodarska klima još nije naklonjena dobrim idejama. Mi bi trebali raditi na nekom brendiranju hrvatske zemlje kao zemlje u kojoj stanuje ne dobar, nego odličan industrijski dizajn. Zadnjih jedno dva tjedna smo počeli djelovati u zajednici za industrijski dizajn pri Hrvatskoj gospodarskoj komori. Tu vidim jedan dobar prostor za djelovanje, pogotovo zato što su se sad skupili jedno desetak profesionalaca koji žele raditi, pridonijeti afirmaciji industrijskih dizajnera u našem društvu. Potencijali postoje, mi nećemo ići vani, mi ćemo stvoriti okolinu u kojoj ćemo zapravo moći na pravi način raditi, biti zadovoljni i pridonijeti svoje zemlje. Naznake su dobre, podrška je tu. Hrvatsku treba afirmirati kao zemlju kvalitetnog dizajna, a to je dobro za izvoznike, proizvođače, dizajnere i turizam.